Salam 21. Zahvala za kralja. Zborovođi psalam Davidov. Jahve, zbog tvoje se moći kralj veseli, zbog pomoći tvoje radosno kliče. Ti mu ispuni želju srca, ne odbi molitve usana njegovih. Ti ga, predusrete blagoslovima sretnim, na glavu mu krunu stavi od suhoga zlata za život te molio i ti mu dade premnoge dane, za vijeke vjekova. Pomoću tvojom slava je njegova velika, uresio si ga veličanstvom i sjajem. Ti ga učini blagoslovom za vjekove, veseliš ga radošću lica svojega. Doista, kralj se uzda u jahvu i po dobroti svevišnjega neće se pokolebati. Tvoja ruka nek pronađe sve dušmane tvoje, desnica tvoja neka stigne one koji te mrze. Nek budu kao u peći ognjenoj, kad se ukaže lice tvoje. Nekih jahve gnjevom uništi, nekih proguta oganj. Njihovo potomstvo satri sa zemlje i rodim iz sinova ljudskih. Ako li stanu zlo kovati protiv tebe, ako spremaju spletke, neće uspjeti. Ti ćeš ih natjerati u bijeg svoj luk ćeš usmjeriti na njih. Ustani, Jahve, u sili svojoj. Daj nam da pjesmama slavimo snagu tvoju.